Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošlica na početku prve ovotjedne emisije na dnevnoj bazi. Naša gošća danas je ravnateljica Doma učenica Dubrovnik, profesorica Sandra Merđan. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Hvala na pozivu u vašu emisiju. Evo, ja vas se sjećam sa školskih hodnika iz osnovne škole Lapad. Od relativno nedavno vi ste ravnateljica, kako bismo mi u gradu rekli, ženskog đačkog doma. Kako ste postali ravnateljica, evo, službeno Doma učenica Dubrovnik? Pa evo, kako ste rekli, ja sam već više od 20 godina u prosvjeti. Nakon završenog studija kroatistike u Zagrebu na Filozofskom fakultetu, moji početci bili su u Dubrovačkoj gimnaziji krajem 90. godina, a onda sam se za stalno zaposlila u osnovnoj školi Lapad. I prisjećajući se toga, sad mogu reći koliko sam zapravo sretna osoba što sam imala priliku roditi u dvijema školama koje sam i sama pohađala. Naime, i ja sam učenica Dubrovačke gimnazije i osnovne škole Lapad. Neopisiv je taj osjećaj kad ponovo uđete u svoju školu, ali ovaj put u jednoj drugčijoj, tako je, u jednoj drugčijoj ulozi. Svaki kantun krije neku lijepu uspomenu i zapravo vas motivira i daje vam dodatni impuls da date još više radne energije, još više kreativnosti. To je jedna posebna ljubav. 20. godina sam provela u osnovnoj školi Lapad. Prekrasne su to godine. Rad s učenicima je nešto što se ne može opisati riječima. To jednostavno osjećate, to vas jednostavno motivira. U tih 20-ak godina svega se lijepoga događalo. Ja sam sebe nekako i stvorila u tim lapadskim hodnicima i učionicama i kao djelatnicu i profesionalno. Imala sam i tu čast da 8 godina vodim stručno vijeće za hrvatski jezik osnovnih škola naše županije. Predstavljala sam i Hrvatsku na Vijeću Europe u godini 2004. i 2005. To je bila međunarodna godina građanskog odgoja i jako puno konferencija i kongresa Vijeća Europe zapravo je imalo to za svoju temu. Na bezbrojnim projektima sam radila zavičajnog govora, fizike i tako dalje. Okušala sam se kao koautorica čitanki za razrede više osnovnih škola. Svi ti aspekti našega rada, ovakvi aspekti kakve sam spomenula, zapravo vam otvaraju unutar sustava bezbroj mogućnosti da drugčije sagledate rad u učionici. A i već kao mlada profesorica shvatila sam da rad u školi nije samo rad u učionici i prenošenje onoga sadržajnog znanja, nečega što učenici za taj dan trebaju po planu i programu naučiti, da je vrlo važno prepoznati što koji uzrast učenika treba i da je učenicima jako važno, bez obzira kojega su uzrasta, da osjećaju da vi volite biti s njima, da ih uvažavate, onda i oni radi uče svoj predmet. Tako sam se angažirala u brojnim slobodnim aktivnostima, bez obzira na svoje zaduženja, zajedno sa kolegicama koji su bile jednako entuzijastične kao i ja. Stalno smo nešto vodile zajedno, plesnu, volonterske klubove, upoznavale učenike iz te strane, poticali ih na još više rada, poticali im samopouzdanje. Ja sam podučavala svoje učenike hrvatskom jeziku, ali jednako tako učila sam i od njih. Oni su mene naučili kako poštovati različitosti, kako se prilagođavati, što uzimati u obzir kod ljudi. U radu s njima prepoznala sam neke svoje prednosti, ali i svoje mane. I cijelo vrijeme pokušavala sam ih korigirati, ispraviti da bih njima bila bolja. I mogu reći da me rad s učenicima napravio i boljom osobom. Ali eto, 20 godina prođe dok trepnete okom, ne biste rekli, ali tako je. I dođete do jednog trena kada se pitate je li to sve što ja mogu ponuditi. A i dođete u te godine života kada osjećate da trebate i neku promjenu.
Ja sam se jedno vrijeme pitala što ja još mogu doprinijeti svojim iskustvima, svojim znanjem, svojim nekakvim idejama. I eto, osoba sam koja voli izazove, volim sebi postavljati izazove jer smatram da oni pružaju mogućnost za nekakav dodatni unutarnji rast, za nekakvo dodatno sazrijevanje. Čovjek uči cijeloga života. Javila sam se na natječaj i evo, sad sam tu, jedno 6 mjeseci, mislim da je točno na današnji dan, 20. srpnja. S obzirom na sve što ste rekli, je li bilo teško napraviti prijelaz iz jedne odgojno-obrazovne ustanove u drugu? Nedostaje li vam škola? Ima poveznica svakako. Naravno, dobro ste rekli, ima poveznica. Je li bilo teško? Bilo je neobično. Ja sam na ovu svoju dužnost stupila, kako sam sad rekla, 27. i kako znate, nastavna godina je tad već završila, kao i prvi rok upisa u učeničke domove, i zapravo ja sam se zatekla u sasvim novoj situaciji. No dom nije bio prazan. Dom ima dozvolu za bavljanje turističkom djelatnošću u tim ljetnim mjesecima i on je zapravo vrvio ljudima, ali koji su bili tu iz nekog drugog razloga. Naš dom ima ugovor sa Dubrovačkim ljetnim igrama, tako da su kod nas bili smješteni jedan dio njihovog tehničkog osoblja. Bavili smo se turističkom djelatnošću, tako da nisam imala priliku razmišljati o tome škola, ne škola i kako to. No, čim se počeo približavati kraj 8. mjeseca i krenule prve sjednice, prvi razgovori, prvo upoznavanja s kolegama koji su se vraćali iz godišnjih odmora, počeli su se dobivati oni obrisi meni već poznati. To su ti školski obrisi. Nastavna godina je počinjala 9. rujna. Djevojke su već počele u velikom broju pristizati u dom 8. rujna. I već taj prvi kontakt s djevojkama, s njihovim roditeljima, zapravo u meni je stvorio jedan osjećaj, onaj poznati osjećaj koji imate kada radite s djecom, i znala sam da će sve biti u redu. Nedostajala mi je moja škola. Nedostajali su mi moji učenici koje sam tamo ostavila. Ja sam bila i razrednica. Jako. Nedostajali su mi moji kolege. S brojnima od njih radila sam tih svih 20 godina i sa puno njih, osim tih nekih kolegijalnih odnosa, stvorila i prijateljske odnose, jer vi na poslu provodite po cijele dane, bez obzira na vaš raspored. Vi ostajete nakon nastave, planirate, ispravljate, kreirate, imate puno slobodnih aktivnosti, kako ja, tako i druge kolege. I ispadne da ste više s njima preko tjedna nego sa vlastitom obitelji. Tako smo mnogi od nas jedni drugima postajali i više od kolega, pravi prijatelji. Međutim, kako sam rekla, nove učenice stvorile su taj novi osjećaj. To su djevojke koje trebaju potporu, jer iz svojih domova dolaze se školovati u Dubrovnik i ono što njima treba je toplina, razumijevanje i podrška. A u domu postoji učionica u koju se učenice penju jedanput dnevno, jedna u jutarnjoj smjeni, druga u popodnevnoj smjeni, a onda i onako za sebe iskoristim priliku pa se popnem i u jutarnjoj i popodnevnoj smjeni u učionicu. S njima bude dežurna odgajateljica i ja idem od učenice do učenice i provjeravam što uče, što ih zanima, kako im ide. I čim vidim da netko ima hrvatski pred sobom, engleski, talijanski, španjolski, to su moja područja, odmah počnem zapitkivati, propitkivati. I već smo došli do toga da cure i same nekad traže pomoć oko tih predmeta i nitko sretniji od mene kad se vrate iz škole kažu dobila sam 4, pa sad to prosimo ravnateljice ili tako nešto. Ta učionica u domu meni zapravo nadoknađuje učionicu u školi, a moji novi kolege zapravo
su mi jako dobro zamijenili moje stare kolege. Zatekla sam u domu jedan mali, topao, vedar kolektiv djelatnika od kojih je većina već jako dugo u domu, koji su jako lojalni domu, vole dom i ja od njih učim kako se dom voli i što je dom. I svaki od njih mi zapravo pokazuje na jedan lijepi način kroz svoj dio posla kako se u domu može lijepo doprinositi da svi idemo naprijed. I zaista sam sretna i zahvalna što imam jedan tako prekrasan i topal, uvijek nasmijan kolektiv, rekla bih. Zaista jedna posebna grupa ljudi koja je zaista primjer kako se jedna takva ustanova voli i kako se u njoj radi. Kako izgleda život učenica u domu? Možda javnost o tome ne zna tako puno. Pa nisam ni ja znala puno, da vam budem iskrena. Život učenica u domu nekako je reguliran kućnim redom koji svaki dom ima. One u domu naravno žive, imaju svoje sobe u kojima spavaju, u domu im je organizirana prehrana, mi imamo kuhinju i restoran, imaju sva tri obroka i one imaju svoju malu kuhinjicu. Djevojke su iz različitih škola, znači da su i u različitim smjenama. Zavisno u kojoj su smjeni, tako teče njihov život u domu. Ako su u jutarnjoj smjeni, ujutro se dižu se na doručak, idu u školu ili na neke svoje druge obaveze, brojno od njih idu i na praksu. Vraćaju se na ručak, imaju malo slobodnog vremena, učionica, pa još malo slobodnog vremena, potom sastanci odgojnih skupina ili izborni programi. U 10:30 moraju biti natrag u domu i kreće spremanje za spavanje. S njima su cijelo to vrijeme odgajateljice, dežurna odgajateljica, medicinska sestra, noćna paziteljica. One koji su u popodnevnoj smjeni imaju naravno ujutro doručak, učenje u učionici od 8:30 do 11:00. Potom se spremaju za školu, nakon škole večera, neke idu na treninge, imamo cure koje treniraju vaterpolo, pa su one dugo i na bazenu, to su obično večernji treninzi i naravno, kako sam rekla, odgojne skupine, izborni program. I one u domu se ponašaju i kao da su doma, znači imaju nekakve svoje obaveze, nakon ručka pospremiti restoran. Da ne idem sad u širinu, žive normalnim životom, kao što mi se trudimo da to bude, koliko je u našoj mogućnosti, kao što žive i doma, i mislim da im je lijepo. Razgovaram često s njima, pokušavam osluhnuti sve njihove potrebe, udovoljiti onome čemu možemo svi mi udovoljiti i da oni nam lijepo prolaze. Kako je organiziran rad djelatnika u domu? Koliko je uopće zaposlenih? Trenutno je u domu 23 zaposlenih djelatnika. Upravo smo sad početkom siječnja jednu djelatnicu ispratili u mirovinu. Djelatnici rade u svojim dogovorenim smjenama. Vidite, dom, kako sam rekla negdje na početku, dom funkcionira kao jedno domaćinstvo, kao mali hotel, a ustoji kao odgojno-obrazovna ustanova jer on je u sustavu srednjih škola. Pa vi imate i djelatnike koji su na recepciji, imate i ekonoma, kuharice, naravno tajništvo, računovodstvo, ali imate odgajateljice i stručnu službu, naš dom ima psihologinju. I u tom dijelu funkcionira školski. Oni su jako dobro, da se tako izrazim, uigran tim. Svatko zna što treba i kada treba. Curama su sve potrebe zadovoljene. I ove, kažem, tehničke prirode, bilo da se radi o nekakvom popravku, imamo i meštra u domu, gospara koji je u domu već 30-ak i više godina i zna što je gdje u domu, zna kako dom diše, tako reći, dok, kažem, ove obrazovne, odgojne komponente gdje odgajateljice rade s djevojkama. Naime, djevojke su podijeljene u svoje odgojne skupine,
svaku odgojnu skupinu vodi određena odgajateljica. To je, recimo, da, kako da vam to približim, kao mali razred i njegova razrednica. Evo, ja dolazim iz školskog svijeta, pa ja to tako gledam. Odgajateljice imaju odgojne sastanke odgojnih skupina sa svojim učenicama, vode izborne programe, redovno idu na informacije i roditeljske sastanke jer roditelji naravno nisu tu, u kontaktu su sa školom ili sa trenerima s kim trebaju biti. Mi opet s druge strane imamo svoje odgajateljska vijeća. Tu je i neizostavan rad naše stručne službe, naše psihologinje koja radi radionice sa učenicama i velika nam je zaista podrška i pomoć u svemu što nama treba u tom odgojno-obrazovnom radu s učenicama. Je li to dovoljan broj zaposlenika za funkcioniranje jednog doma? U obrazovnom sustavu često se, pogotovo govoreći o stručnim službama, ističe kako bi trebalo biti još stručnih osoba u odnosu na broj učenika u školama. Kakva je situacija u domovima? Je li to dovoljan broj? Pa i što se tiče ove odgojno-obrazovne komponente, ali i tehničkog osoblja, ja bih ovako osobno rekla da nije. Uh-huh. Uvijek bi nam netko trebao. Ali mi to ne možemo, naravno, sami proizvoljno određivati. Sve je propisano državnim pedagoškim standardom. Mi nemamo manjak djelatnika u svakom slučaju. Ono što je nama možda problem, da tako kažem, jeste broj djece. Naime, broj djelatnika u domu, pogotovo tehničkog osoblja, ali i odgajateljica, usko je povezan sa brojem učenica. To je propisano tim državnim pedagoškim standardom, a kako znate, djece je sve manje. Ima generacija gdje ima djece, ali u zadnje vrijeme dolazi nekoliko generacija gdje se manje djece upisuje u škole, što se onda reflektira i na učeničke domove. Mi se trudimo kroz svoje izborne programe i neke druge aktivnosti skrenuti pozornost roditelja i učenica na sebe. I evo, nama ove godine iz doma izlazi jedan razred maturantica, ja bih rekla više od 20 maturantica. Nadam se da ćemo jednako toliko upisati novih učenica i da će i sljedeće školske godine biti onako kako mi želimo zapravo da bude. Tko sve može dobiti smještaj u domu? Odakle uopće dolaze učenice iz svih krajeva naše županije? Iz svih krajeva naše županije, a i šire. Uh-huh. Smještaj u domu mogu dobiti sve učenice koje se školuju u Dubrovniku, a jer u njihovom prebivalištu nema srednje škole. Djevojke u našem domu su većim brojem s Pelješca, s Mljeta, ima ih s Korčule, Dolina Neretve, Opuzen, Metković, Ploče. A kad kažem i šire, ima ih iz Tomislavgrada, ima ih iz Rame, iz Mostara. Dođu, neke su imale i starije sestre tu, u rodbinu. Jako je lijepo čuti različite dijalekte i jako je lijepo vidjeti djevojke iz različitih krajeva županije, a i šire od naše županije, kako zapravo razmjenjuju iskustva, druže se, grade prijateljstva koje će možda trajati cijeli život. Jer imaju jedno zajedničko posebno iskustvo da se školuju izvan svoga mjesta gdje su odrasle, da ulaze u jednu novu sredinu, što isto nije lako. Teško je iz četvrtog razreda doći u peti, teško je iz osmoga preći u prvi srednje, a kamoli doći iz svog mjesta stanovanja sa jedno 14-15 godina, negdje gdje ne poznaš nikoga i krenuti, tako reći, iz početka. Ja se našim djevojkama divim što to mogu s osmijehom na licu raditi svakodnevno. Koliko je trenutno djevojaka u domu? Trenutno je 81 djevojka u domu srednjoškolskog uzrasta. Uz njih su i 4 studentice u domu, jer kad ne popunite cijeli dom, onda možete u dom upisati i studentice. Mi ove godine imamo 4. Djevojke su podijeljene u 5 odgojnih skupina. Borave u svojim sobama. Sobe su pretežno dvokrevetne, trokrevetne.
tri su četverokrevetne sobe, veselo im je, dobro se slažu koliko ja mogu vidjeti, već su one uhodani timovi. Govorili ste u jednom trenutku o izvannastavnim aktivnostima. Ja se još iz svog razdoblja srednje škole sjećam kako su cure u domu uvijek imale pregršt aktivnosti između kojih su mogli birati. Pretpostavljam da je to i dalje tako. Jeste. Pa, jako mi je drago da ste spomenuli slobodne aktivnosti. Oduvijek sam mislila u tom odgojno-obrazovnom procesu da je organizacija slobodnih aktivnosti jednako važna kao i redovna nastava. Zato što je to prostor upravo u kojem možete potaknuti dijete da se razvija, možete mu pomoći u socijalizaciji, možete mu pomoći u poboljšanju govornih sposobnosti, svakako u stjecanju samopouzdanja. U konačnici možete djetetu pokazati da škola nije samo prostor gdje ga netko nešto stalno ispituje, proispituje, procjenjuje, pretežno u sadržajima koji ga baš i ne zanimaju, jeli, nego su mu nametnuti. Vi mu kroz slobodne aktivnosti pokažete da je škola i prostor gdje može pokazati svoje talente i kroz svoje talente učiti i ono što je kroz redovnu nastavu potrebno. U domovima su to izborni programi. I domovi jako puno rade na izbornim programima, pa tako i naš. Nudimo brojne izborne programe. Programiranje rada zapravo se temelji na jednoj humanističkoj razvojnoj paradigmi, a onda naravno i na potrebama i interesima učenica. Ja bih rekla da je plan i program rada doma, jer kao što škole imaju svoj plan, program rada i kurikulum, tako imaju i domovi. Plan i program rada doma osmišljen je tako da bude poticaj i potpora i pomoć učenicama i roditeljima, da se učenice što bolje ukupno razvijaju i stječu obrazovanje. I mislim da u tome se uspijeva. Na početku nastavne godine učenicama se na odgojnim skupinama podijele anketni listići sa ponuđenim izbornim programima, a onda one nadopišu i možda još nešto što bi voljela da se u domu odvija. I puno je toga što mi zapravo radimo. Ako ima vremena, voljela bih i nabrojati, možda da steknete, nekakav dojam o tome što se događa. U domu je glazbena skupina u kojoj djeluju klapa i band. Naime, odgajateljice su zadužene za izborne programe, a one to nekako rode prema svojim sklonostima. I u našem domu odgajateljice zaista imaju raznolike sklonosti, pa prema tome imaju jako puno izbornih programa. Tu je dokle ta glazbena skupina. Izdali su CD, sjećam se da na njemu piše kvariton, odlično zvuče. Tu je i likovna kreativna grupa koja se dosta u jednom dijelu godine usredotoči na industrijski dizajn i u tom imaju jako puno uspjeha, jer voditeljica je izrazito motivirana i nadarena za taj način rada. Fotogrupa djeluje. I imamo zaista jako dobrih fotografija. Literarna grupa je tu, dramsko-scenska također, ekološka skupina. Evo, baš su neki dan u našem džerdinu. Imamo, stvarno smo sretni jer imamo ljutu naranču i limune. Neki dan su odgajateljice i cure to sve obrale, pokupile i dio su odnijele, donirale u udrugu Deša, gdje su zajedno sa članicama udruge radile arancine i učile kako se radi džem od ljute naranče. Planiramo to i u našoj kuhinji raditi, pa vidjet ćemo hoće li uspjeti, dođite nam kušati. Rado. Dakle, ekološka, tu je i volonterski klub koji je već do sad bio jako aktivan. Cure su se uključile u akciju 72 sata bez kompromisa. Pa i onu akciju Zasadi drvo, ne budi panj. Da ne spominjem, u 12. mjesecu preko Caritasovih akcija
i akcije udruge za sindrom Down Dubrovačko-neretvanske županije. I sada, evo upravo sutra, je Međunarodni dan zagrljaja. Planiramo posjetiti Dom umirovljenika, oni su naši susjedi. A u četvrtak, povodom tog istoga dana, želimo posjetiti štićenike udruge za sindrom Down Dubrovačko-neretvanske županije. Jedna od kolegica također vodi jednu aktivnost koju mi nazivamo kulturno obogačivanje života. Ona sa djevojkama obilazi znamenitosti grada. Sad se približava Međunarodni dan sjećanja na holokaust. Planiramo posjet sinagogi i neke aktivnosti vezane za to. Tu je pilates, puno cure je uključeno u domski pilates, jedna od odgajateljica ga vodi. Cure su utorkom, četvrtkom redovne na pilatesu. Imamo i odbojkašku ekipu koja trenira u dvorani našeg doma prijatelja. Uh-huh. To je ženski đački dom Paola di Rosa koji je iznad nas. I nogomet je jako važan sport u našem domu. Mene to iznenadilo. Često raspravljamo o utakmicama ovim i onim, ovih i onih liga i djevojke stalno traže da se organizira domska ekipa. Uspjeli smo to napraviti i prošli četvrtak su se natjecale na školskom natjecanju srednjih škola u futsalu, jeli. To cijelo jutro je bilo kroz dom neopisivo uzbuđenje. Znate kako je kad su djevojke, onda tu nema kraja i konca uzbuđenju i imamo i svoje dresove. Lijepo je. O našim aktivnostima možete sve vidjeti na našoj web stranici. Ove godine smo pokrenuli novu web stranicu, ona je još nova, tek je punimo sadržajima, još nije dobila onaj potpuni oblik kakav mi želimo, radimo na tome, ali sve svoje aktivnosti zapravo predstavljamo na toj stranici. Dom ima i svoje aktivanje na društvenim mrežama, ima svoju Instagram stranicu i Facebook stranicu. Malo cura aktiviramo i po tom pitanju. Novinarstvo se preselilo zapravo u informatičke vode, pa pokušavamo ih animirati i na taj način. A kako sam već rekla, malo i predstaviti sebe, jer i ja sam shvatila kad sam došla raditi u dom koliko zapravo se ne zna izvan doma, pogotovo mi koji smo iz grada i školovali smo se tu kroz svoje osnovno i srednje školovanje, mi ne znamo zapravo kako dom diše i kako dom živi. Kad ste me pitali nedostaje li mi učionica, odnosno škola, rekla sam nedostaju mi moji učenici, ali mogu vam reći da kroz tjedan, jedno, dva, tri puta tjedno uvijek netko navrati od bivših učenika. I zašto vam ovo spominjem? I oni kada dođu u dom po prvi put, jer ih zanima gdje sam to, što ja sad to radim, zašto nisam više u školi, jer oni vole posjetiti svoju staru školu, onda su ugodno iznenade s onim što nađu u domu. I ja ih pitam, a što si mislio, što si mislila da ćeš ovdje vidjeti, kako je ovdje? Oni imaju neku drugu predstavu. Dom je dom. U domu se živi, u domu se odvija život. On ima tu svoju toplinu, jer u njemu se stvara. Svi pokušavamo biti jedna velika, velika obitelj i nadam se da u tome uspijevamo. Evo i za kraj vrijedi svakako spomenuti da ste nedavno bili u Budimpešti. Imate vrlo dobru međudomsku suradnju. Da. U Dubrovniku uz naš dom djeluju još dva doma. Muški đački dom i, kako sam već rekla, ženski dom Paola di Rosa. Mi i s njima imamo jako dobru komunikaciju. Trudimo se osmisliti neke zajedničke aktivnosti. Pa i ovi izborni programi o kojima sam govorila imaju svoju određenu dinamiku. Dom nije škola. Pa vi ne možete onako redovno kako biste htjeli, onom dinamikom koju biste htjeli obavljati neke aktivnosti. Djeca su iz različitih škola, oni su u različitim smjenama, imaju različite obaveze. Obično u večernjim satima od 8:30 pa nadalje odvijaju se ti izborni programi. Tako je teško uskladiti se i sa drugim domovima, ali mi radimo na tome. Što se tiče doma u Budimpešti, to je zapravo Hošig, hrvatski vrtić, osnovna škola, gimnazija i učenički dom.
To je suradnja koja traje već 19 godina. Jako je lijepa. Ja sam jednostavno poželjela i nastaviti. Nisam željela da se prekine sa promjenom ravnateljice, da se ta suradnja prekine. Tako su njihovi maturanti krajem 8. mjeseca boravili u našem domu. Mi smo im organizirali posjete raznim kulturnim znamenitostima i događanjima u Dubrovniku. Naravno, Danče, obavezno kupanje, to njima strašno se sviđa. A oni su nas ugostili u ovo doba adventa u Budimpešti. Ta razmjena učenika na neki način je jako lijepa. Oni nama pokažu Budimpeštu, uče nas svojim nekakvim običajima, ali uče nas i tome kako se voli svoja domovina. Osim toga, povezali smo se nekako sa hrvatskom samoupravom u Budimpešti, evo baš preko ženskog nogometa pokušamo ostvariti još jednu suradnju sa Pečuhom. Mislim da ćemo u jedno dogledno vrijeme i uspjeti. Domovi su inače jako povezani i u Hrvatskoj, a evo, pokušavamo i izvan Hrvatske. Oni jesu u sustavu srednjih škola, ali nekako kao i da su sa strane. Pa se svi jače povezuju, razmjenjuju iskustva, razmjenjuju znanja. Česte su ljetne, zimske škole gdje kolege predstavljaju što rade kroz izborne programe, gdje se razmjenjuju informacije, stvaraju neke nove suradnje. To je zaista jedan živi organizam, svaki dan je različit. Zaista nešto neopisivo, lijepo novo iskustvo. Prema vašim riječima vidimo da je život u domu vrlo uzbudljiv, da je vrlo živopisno. Neka tako bude i dalje. Želimo vam puno uspjeha i zadovoljstva u radu, a ja od srca zahvaljujem što ste danas bili naša gošća. Pa i vama od srca hvala i što ste iskazali zanimanje za naš dom, ali općenito za život učenika u domovima. Ja vas pozivam da nas i jednom prilikom posjetite. Hoćemo, hvala. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili danas uz nas. Ostanite i dalje uz program Libertas televizije.